naše jutro. U nastavku uljepšat će i mlade umjetnice, muzičarke Jana Božović i Iva Otašević. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Jana je iz Podgorice, Iva iz Budve. Koliko imate godina, koju školu pohađate? Ja imam 12 godina i pohađam školu 21. maj. Iva? Ja imam 10 godina i pohađam školu Stefan Mitrov Ljubiša. Koliko dugo se bavite pjevanjem? Ja se pjevanjem bavim od svoje 3. godine. Počela sam da snimam pjesme tek prošlo. Koliko do sada pjesama? Do sada 2, ali na putu i 3. Odlično, Iva? A ja se bavim muzikom od svoje 6. godine i sa 6. od kad sam napunila 6 godina otišla sam na prvi festival i za sad imam 4 pjesme. Divno. Jana će ovog jutra otpjevati pjesmu Podgorica, ili tako, svom gradu pjevaš? Da. Da, pa ajde odmah da čujemo kako to zvuči. Dakle, 12-godišnja Jana Božović iz Podgorice pjeva nam pjesmu koja je posvećena zapravo njenom gradu. Sve tvoje rijeke, trgovi česme, dio su neke stare pjesme. Al ja ti pjevam sad nove rime, samo za tvoje slavno ime. Kad se skupija to golubica, pa pole Dakle, Jana Božović iz Podgorice, hvala ti najljepša. Sada ćemo čuti i Ivu. Koju nam ti pjesmu pjevaš? Ja pjevam Pravo na igru. Izvoli. Svoja djeća prava znam i na njih se poziva, jer želim više vremena sa prijateljima. Zato sad sve podsjećam na 31. član, jer je igra najpreča, obavljena.
Iva Otašević i Ana Božović, hvala vam najljepša. Uživali smo zaista. Budite i dalje uz nas, uvaženi gledaoci, ubrzo vijesti u 9.